Pa mi nekako do sada na europskim prvenstvima nismo imali rezultate kao na svjetskim prvenstvima, što je malo čudno. Do sada nismo uspjeli i kad smo prošli grupu pobijediti u prvu utakmicu nakon grupne faze. I to je ono čemu ja razmišljam. Znači, jedini moj fokus, jedna moja ambicija je da prođemo grupu i nakon toga ćemo ići korak po korak. Puno reprezentacija ima pravo, s obzirom na svoju kvalitetu, na svoju tržišnu vrijednost, računati na zlatnu medalju. Ako se ne varam, mi smo tek 12. po onome tržištu koliko vrijedimo kao reprezentacija, kao taj market, ali mi ćemo napraviti sve da budemo bolji. Nećemo sami sebi stvarati pritisak da mi nešto moramo osvojiti, da mi nešto moramo. Mi ćemo kao i zadnjih 6-7 godina ići polako, biti strpljivi, biti mirni i dati sve od sebe, pa onda što svega toga bude. Ja vjerujem u ovu reprezentaciju, vjerujem u ove igrače, imamo spoj mladih i starijih, imamo iskustvo i to je ono što meni daje optimizam. Vjerujem u ovo što radimo i nadam se dobrom rezultatu. Pa evo, mislim da je bilo dosta sa ovim i dočecima, i odlascima, i dolascima i da mi moramo od ovoga trenutka se isključivo posvetiti svome poslu. Prvom poslu, a to je priprema za utakmicu i evo, bilo je lijepo, obavili smo te stvari koje su naša dužnost, naš protokol. Danas završio sam zaista ovim lijepom stvari koja je bila i mislim da je dosta, da mi moramo se okrenuti svom poslu, osobito ja. A ovo drugo pitanje, ja na to nemam komentar, ja nemam te ambicije i s tim se ne želim nikad u životu baviti, to nije moj stil života. Tako da od toga dijela karijere nema ništa. Pa mislim da, kako sam uvjerio da je lijepa ambijent, lijepa okolina, imat ćemo tu svoj mir, imat ćemo dobar teren, nije daleko od hotela, da je uvjeti su jako dobri. Evo, samo zaista ono što, evo, o čemu sad stalno govorimo, treba će nam taj mir. Znam da je tu puno ljudi, puno je zahtjeva i mi ćemo to morati svesti na najmoguću mjeru. Odmah da se ispričamo tim ljudima, nismo mi mogućiti sad biti svakom na usluzi i sve napraviti, svakom udovoljiti, jer mi smo tu zbog drugog posla. Ja razumijem svakog drugog, ali mi imamo svoje obveze. I evo, jako lijepi ambijent, ja mislim da je ugodno, da je lijepo i daj Bože da ostanemo tu što duže.